Molim vas, gospodine Reniće, iznijeli ste svoje mišljenje, čuli ste župana, župan može se uključiti, on nije za, ne možete postavljati svoje ova pravila. Gospodin Ante Pranić, također se... Molim vas. Pa dobro, koji je očaj to rekao? Budu. Gospodine Pranić, molim vas. Pa kako se to ponaša? Ponaša se loži. Ma čekajte, ma nemojte takve riječi upotrebljavati. Šta ga donačili? Jeste vi gradonačelnik? Jeste vi gradonačelnik jer vi zastupate i... Molim vas, lijepo kontrolirajte se. Molim vas tišina. Ne znam čemu ste svi prepoznali. Znači, niste taj. Molim vas, tišina. Gospodine Pranić, molim vas. A vidite, ovo se ljudi prepoznaju. Dobro, mediji to vide. Znači, taj na dijel lekcija da mi je dalje stati na pravo ovome. Dragi moji, narod ne možete promijeniti. Ja znam da vi mnogi to želi promijeniti narod. I da narod vas kako vi hoćete. A mi smo prije mjesec dana imali izbore. Vi niste prošli pojedinci ovdje u Saboru. Niste dobili potporu nikakvu od naroda. I vi sad dijelite lekcije. Vi se pozivate na narod. Znači, ovaj narod koji je nas izabrao sa koliko posto, taj nije narod, nego samo ovaj narod koga vi predstavljate. A mi vas uvažavamo, jer je točka dnevnog reda stavljena na raspravu. Jer ste poslali pisani dokument, gospodine Martin, sad se vi izlažete tu. Županu ste poslali u razgovoru, ste rekli, ako će biti točka dnevnog reda, ne treba tematska sjednica. Pa ste se poslali međusobno u oporu. I onda vam je kriv predsjednik skupštine. Pa sve to napravili samo radi predizborne kampanje. Pa priznate,